Sa svih strana gledano ovi strojevi odražavaju neobičnu kombinaciju sirove snage i istovremeno preciznost najnovije tehnologije. Sve skupa još snažni dojam ostavlja kada se pokrenu, a budući da su sajmovi u pravilu statična mjesta, ideja s utrkom traktora već je 10 godina pun pogodak. Znači napravimo jednu utrku za kraj nekakvog sajma, nekakva svečanost mala gdje se znači skupe nekih 20 strojeva, podijelimo se nekakve 3 grupe i napravimo znači ko je brži, ko je bolji i tako dalje. Iako to na kraju bude i zanimljivo i za posjetitelje i za nas, u biti ne mjeri se nekakva brzina, neko više stvar nekakvog druženja i nekakvog završetka ovog sajma, da malo još nekakav zaključak napravimo i malo da se podružimo i nosimo nekakve uspomene s te utrke. A uspomene ove godine odnosit će se na nove snagatore, iznimne po snazi i učinkovitosti svaki u svojoj namjeni. Najsnažnije vozilo je preko 300 konja, znači imamo kategoriju traktora, kategoriju kombajna i jednu open kategoriju gdje svi zajedno mogu sudjelovati. Imate kombajne koje u ovom trenutku mogu raditi između 30 i 40 hektara, znači na nekakvoj dnevnoj razini. Sve je znači puno nove tehnologije, sve je puno znači nekakvog nadzora. U biti operator samo nadgleda i znači sve je nekako automatizirano i sve je pojednostavljeno. Strojevi su znatno napredovali zadnjim godinama, naravno to je vezano uz cijenu, kvaliteta jako narasla i možemo reći da su to stvarno kvalitetni vrhunski strojevi. Možda ne zbog brzine, ali i zbog svoje neobičnosti, pozornost posjetitelja utrke plijenio je ovaj radni stroj, koji je mnogim uzgajivačima lješnjaka poštedio leđa. Ovo je 10. godina kada izlažemo i kada se ujedno i natječemo, no svake godine iznova dođu ljudi i pitaju što vam je to, pušili to lišće, kupili nešto, šljive. To je zapravo kombajn samohodni za sakupljanje lješnjaka i drugog jezgrišavog voća. Iako se ovdje ne odmjerava ubrzanje, ova vozila imaju svoje osobitosti zbog kojih su nezamjenjiva u modernom ratarstvu. Najveći potrošač su znači ovi veliki kombajni sa preko 400 konjskih snaga. Njihova potrošnja se goriva mjeri na radne sate ili naravno u žetvi. A u skoroj žetvi i radovima koji slijede ove ćemo strojeve opet moći viđati na slavonskim poljima, tada ne u revijalnom, nego u punom radnom pogonu.